Gospodine Bože, sjeti se njegova imena, koga je od ljudi primio, koga i ga prepoznajemo i nakon njegove smrti. Svjedočanstvo naše vjere uskrsnuće, blagoslivljam ovo mrtvo tijelo u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Braćo, nitko od nas sebi ne živi, nitko sebi ne umire. Doista, ako živimo, Gospodinu živimo, i ako umiremo, Gospodinu umiremo. Zastavu Republike Hrvatske, znak trajne zahvalnosti za doprinos koji pukovnik Danijel Vereha dao za domovinu i oružane snage Republike Hrvatske. Vidje se Bogu svemogućemu našega brata iz ovoga života pozvati k sebi.